Najinteligentniji ljudi ne propadaju zato što ne znaju. Propadaju zato što previše znaju. Ako ste ikada osjećali da razumijete svijet bolje od drugih, ali vaš život ne odražava taj potencijal, ovo nije slučajno, i nije lijenost, nije manjak discipline, i nije sudbina. Ovo je psihološki mehanizam koji pogađa upravo one koji najviše razmišljaju. I danas ćemo ga razotkriti do kraja. Inteligencija kao dvosjekli mač. Inteligencija vam daje moć da vidite širu sliku, ali vam istovremeno daje i sposobnost da vidite sve moguće ishode. Pametni ljudi vide rizike prije prilika, analiziraju prije nego djeluju, sumnjaju prije nego pokušaju. Dok prosječni ljudi probaju, pametni ljudi razmišljaju. I upravo tu počinje problem. Jer život ne nagrađuje savršenu analizu. Nagrađuje akciju u nesigurnosti. Prekomjerno razmišljanje. Tihi saboter, overthinking nije znak slabosti, to je znak visoke kognitivne sposobnosti. Ali mozak koji stalno razmišlja, rijetko djeluje. Pametan stalno postavlja pitanja. Šta ako ne uspije? Šta ako pogriješim? Šta ako sam mogao bolje? I dok razmišljate, vrijeme prolazi. A vrijeme ne čeka pametne. Zašto pametni ljudi odgađaju život? Inteligentni ljudi ne odustaju. Oni odgađaju, oni čekaju. Pravi trenutak, savršene uslove, dodatnu sigurnost. Ali savršen trenutak ne dolazi. Jer savršenstvo postoji samo u mislima. Zato pametni ljudi često ostaju zaglavljeni, dok manje inteligentni, ali hrabriji, napreduju. Inteligencija i strah od neuspjeha. Što ste pametniji, više ste svjesni posljedica, a svijest o posljedicama rađa strah. Pametni ljudi ne boje se rada, oni se boje gubitka identiteta, razočaranja u sebe, potvrde da nisu onoliko dobri koliko misle. Zato često biraju ne pokušati, jer neuspjeh boli više kad znaš koliko vrijediš. Zašto pametni ljudi imaju manje samopouzdanja? Samopouzdanje ne dolazi iz znanja, dolazi iz iskustva, a iskustvo dolazi iz grešaka. Pametni ljudi izbjegavaju greške i time izbjegavaju izvor samopouzdanja. Zato paradoks. Manje kompetentni često djeluju sigurnije, inteligentni često sumnjaju u sebe. Ne zato što su slabiji, nego zato što su svjesniji. Kako pametan postaje vlastiti zatvor, pametan može racionalizovati sve, čak i vlastitu pasivnost. Sad nije pravo vrijeme. Moram još naučiti. Situacija nije idealna, sve zvuči razumno, ali rezultat je isti, nema kretanja. I tako godine prolaze, ne u neuspjehu, nego u neiskorištenom potencijalu. Izlaz iz zamke inteligencije. Rješenje nije da budete manje pametni. Rješenje je da smanjite prag djelovanja. Ne čekajte sigurnost. Djelujte sa 60 jasnoće. Ne tražite savršen plan. Tražite prvi korak. Pametan mora naučiti ono što prosječan već zna. Akcija stvara jasnoću, ne obrnuto. Inteligencija je dar, ali bez akcije postaje teret. Ne propadaju glupi. Propadaju oni koji previše misle, a premalo djeluju. Ako ste se prepoznali, ovo nije kritika, ovo je poziv. Ako vas je ovo potaknulo na razmišljanje, pogledajte naš novi detaljniji video o ovoj temi. Zaprati, pa napiši jednu stvar koju danas prekidaš.